Moje pitanje je vezano uz vaše putovanje u Albaniju. Ono što nas zanima je kako je on iz privatnog, kako je odgovoreno iz vašeg ureda, nakon toga poslao službeno putovanje, kako je odgovoreno povjerenstvu za odlučivanje o sukobu interesa. Javnost o tome ništa nije znala do tog trenutka. I drugo pitanje je, hoćete li povjerenstvu dostaviti dodatnu dokumentaciju koju su tražili od vas? Javnost je znala za moje putovanje u Albaniju jer smo o tome obavijestili javnost prije puta. Tamo sam išao na poziv premijera jedne države. Čuo sam se i sa predsjednikom države, pozvao ga u posjet u Hrvatsku. Dakle, to je bio pravi posjet, ali u jednoj ljetnoj formi. Vi me pitate zašto je on, kada smo obavijestili javnost, a to čak i da hoćeš ne možeš sakriti, zašto je on bio tituliran kao privatni, iskreno govoreći, vjerojatno omaška. Sve ono drugo je, ja bih rekao, besprijekorno napravljeno. Ne? Dakle, ja nisam nešto deklarirao kao javno, a znali smo za takve slučajeve, a što je u stvari bilo privatno, ja sam išao suprotnim putem. Ja sam vam auto koji vrijedi 100.000 kuna i potpuno je legalan i plaćen je porez na njega, ponudio za 40.000 kuna, što je moja greška. A nisam vam prodavao nešto što vrijedi 20.000 kuna za 100.000 kuna. Prema tome, ja ne znam šta bih tu više rekao. Dakle, pozvao me premijer jedne države s kojim sam se stvarno susreo, koji me tamo dočekao. Mislim da me dočekala i hrvatska vojna izaslanica, ne da mislim, nego je i ispratila. Veleposlanstvo je s time upoznato. Zašto sve ovo navodim? Zato što je to sve potpuno suprotno od onog jednog slučaja prije nekoliko godina koji se ticao moje prethodnice, za koju sam rekao da je neću kritizirati i neću i ne ulazim u detalje u meritum tog tadašnjeg slučaja, ali tamo je zaista sve bilo suprotno. Dakle, ja sam išao u službeni posjet koji smo greškom, ja preuzimam odgovornost, deklarirali kao privatan, što on naprosto ne može biti. I u biti jedino privatno što ja vidim u svom kretanju je, ne znam, kad odem na skijanje u Austriju ili u Sloveniju. To je zaista privatno, ali i tada i o tome obaviještena austrijska služba, hrvatsko veleposlanstvo. Dakle, ja se u stvari privatno ne mogu kretati. Meni je stalno policija oko mene, katkad i vojska. I još jednom, dakle, moj odlazak u Albaniju i nije zadnji takve vrste i nije jedino mjesto gdje sam bio pozvan ovo ljeto i nije zadnji puta na tom brodu, bit će za nekoliko dana ponovno, samo će netko doći kod mene. To je državni posao, to je moja dužnost i ispričavam se na omašci. Kao što znaju reći, falsa nominacija, u ovom slučaju non nocet, dakle kriva nominacija ne bi trebala štetiti, nekad šteti. To je sve. Dokumentacije mi je nemamo u stvari. Ako mislite na putni nalog za predsjednika Republike, u ovom uredu to se ne izdaje. Prvo zato što ne vidim uopće ko bi pisao putni nalog predsjedniku Republike. Sjećate se one priče sa putnim nalozima, ali ima jedan drugi razlog. I nisam to smišljao na ovakav način, ali tako je ispalo. Bio sam 6 puta do sada izvan Hrvatske. Dakle, ja ne uzimam devizne dnevnice. Zato i nema putnog naloga. Jedini motiv za putni nalog predsjednika Republike, koji potpisuje, pretpostavljam, predstojnik ureda, je da uzmeš dnevnicu. Drugim riječima, da si isplatiš dodatak na plaću u iznosu od 70 eura dnevno, koji bi trebao služiti dnevnica za podmirenje nekih stvarnih troškova. Znate šta je dnevnica. Ali ja vam tvrdim sljedeće, dakle, od razine državnog tajnika, preko svih ministara, premijera do mene, dnevnica, dakle, isplaćivanje dnevnice, formalno po zakonu, tom rangu dužnosnika je u stvari džeparenje državnog proračuna. Jer znate, nama su svi troškovi podmireni, nas hrane, dakle, ja nisam nikad bio u situaciji da mi treba i jedan jedini euro. Još od kad sam pomoćnik ministra bio u vanjskim poslovima, to je sve ekstra prihod. Prema tome, neću reći da mi je drago da je ova tema otvorena, tako se dogodilo. Dakle, pitajte druge dužnosnike zašto se isplaćuju dnevnice. Ja sam to radio kao premijer, bilo mi je stalno čudno. Kad sam došao ovdje, rekao sam, to mora prestati. Zato nema ni putnog naloga. Ali moj boravak tamo je fizička činjenica, dakle, ne služi za evidenciju, ja sam predsjednik Republike. Nikakva evidencija. Ja nemam radno vrijeme, moje radno vrijeme je 24 sata, ja nemam godišnji odmor. Ja očito moram boraviti, i premijer također, u državnoj rezidenciji.
Zato što imam osiguranje. Onog trena kad mi maknete osiguranje, kad to ne bude zakonska obaveza, ja mogu u kuću koju su mi roditelji, odnosno otac ostavio, ali tamo nema mjesta za osiguranje. Oni moraju biti po hotelima kojih nema u blizini, dakle državne rezidencije i služe tome da se tamo koji tjedan ili dan godišnje smjeste osobe najviše kategorije zaštite. To je činjenica. I to ponavljamo već 10 godina od vremena Mesića, Tuđmana. Doduše, Tuđman je znao seliti kompletan ured predsjednika na Brione. Mi to ne radimo. Ivana Pezimo-Skaljov, Dnevnik Nove TV. Samo sekundu, dakle, dokumentacija. Mi nemamo ili imamo dokumentaciju. Dakle, ja ne želim prkositi povjerenstvo za sprječavanje sukoba interesa, ali ima u MORH-u, mislim, dolazila je Ivana izaslanica pred mene. Imaju članci u albanskim medijima. Da podvučem crtu, dakle, nešto što je u stvari službeno, ja sam deklarirao kao privatno, to je moja greška, ali nisam ništa skrivao. Sve je javno. Izvolite. Ako kažete da niste ništa skrivali, da je taj put bio službenog karaktera i da je sve bilo... Kako je bio službenog karaktera, to je potpuno očito. Da je, dakle, kada nešto deklarirate kao službeno, a u stvari idete u privatluk, ne susrećete se ni s kim, nego vršljate po Beču, Parizu, ili natrpate pun državni avion stranačkim prijateljima pa idete na dernek u Finsku, onda je to problem. Ali ja to nisam radio, ja sam radio upravo suprotno. Dakle, sam išao, nije susjedna, ali je bliska država, čovjeku koji, čiji nisam bio konzultant. Dakle, ta anonimna prijava, što je isto jedna ovako poslastica, da uopće takva mogućnost postoji, pa onda cijeli sustav po tome reagira, pa onda imamo 3 dana razgovora po 10. put o tome. Dakle, ja nisam bio nikakav savjetnik albanske vlade, niti premijera Rame, ali da jesam bio, u čemu je razlika? Ja sam sad predsjednik Hrvatske države. Odgovaram zakonima i ustavu ove zemlje, njezinim građanima. Jesam bio, nisam bio, nikom ništa. Ima jedna druga stvar. Sad, kad razgovaramo, na koju ću ja vama skrenuti pozornost i svim onim borcima za javni interes i protiv sukoba interesa, gdje ja vidim ozbiljan sukob interesa, u kojem se ja mogu naći i pozivam zakonodavca da ga regulira. I to pametnije i detaljnije sad kad imamo iskustvo nego što sam to ja učinio 2012. godine sa ovim zakonom o sukobu interesa koji je donijela moja vlada i ja. Izabrali ljude koji su u njemu u prvom sastavu radili. Od mene se očekuje da promoviram hrvatsku industriju, proizvođače, usluge kad idem van. Po kojim pravilima? Dakle, ja sam poslovni agent nekih firmi u Hrvatskoj. Da li meni te firme u potaji isplaćuju nekakvu naknadu? Da li se natječu za moju naklonost? Jer ja imam utjecaja i u inozemstvu i nekim državama, mogu neke stvari predložiti. Kojim redoslijedom to radim? Jer vrijeme nije neograničeno. Ne mogu razgovarati o 50 firmi. Mogu o 2, 3. Sve su privatne. Kome to deklariram? Radi se o potencijalnim poslovima velikog iznosa. Jeste ikad razmišljali o tome? Dakle, predsjednik ide u inozemstvo sa maramom, dobre volje, razdragan i nudi hrvatske proizvode. Koje? Kojim redom? Dakle, ja želim da se tu meni nametnu ograničenja. A ne da me Pero povuče za rukave i kaže prodaj moje avione ili brodove ili prodaj moje puške, ja imam problem s tim. Ja bi to rado radio, ali tu mora biti reda. Jer će me sutra netko optužiti da za to uzimam novac. A ne, sam bio u službenom ili privatnom posjetu u kojem sam išao brodom od 40 metara sa 10 mornara i sa zamjenikom zapovjednika Hrvatske mornarice na tom istom brodu koji je večerao sa hrvatskim ambasadorom u Tirani koji je cijelo vrijeme za sve znao. Za razliku od nekih drugih putovanja kada je hrvatska diplomacija uopće nije znala da se predsjednik nalazi u toj državi. Ispričavam se na tehničkoj grešci. Izvolite. Osim ljudi koje ste sad nabrojali, je li za detalje tih razgovora koje ste vodili sa albanskim premijerom znao netko više u vladi, u Ministarstvu vanjskih poslova? I nikad nije ne znao. O tome ću razgovarati s premijerom kad bude prilika. Kažete da je put službenog karaktera. Da. Mi smo za njega, za detalje neke koje hrvatski mediji nisu doznali od albanskih medija. Da. Zato što smo fotografirani. Dakle, to se stvarno dogodilo. Bili smo i obilazili neka mjesta. Bio sam u rezidenciji, službenoj rezidenciji jednu noć albanske vlade sa svojim najboljim prijateljem, sa svojom suprugom. Ne? To je ista osoba.
I to je to. A o tome o čemu sam razgovarao sa Van der Bellenom u Beču. Imali smo 2 sata privatnog razgovora. Pustite to. Dakle, to uopće nije tema. Uvijek razgovarate s ljudima i telefonom razgovaram sa stranim državnicima i razmjenjujem poruke, doduše pazim šta o njima stoji. Prema tome, naravno da vlada ne može znati o čemu sam konkretno razgovarao. Kao što ni ja ne znam, kao sukreator vanjske politike, o čemu je razgovarao i ne mogu ni znati. Do zadnjeg detalja, premijer ili ministar vanjskih poslova kad je bio u Crnoj Gori nekoliko dana prije mene, recimo u 6. mjesecu. Dakle, nije ni nužno da znamo sve. Nužno je da se koordiniramo i da gledamo nekakve zajedničke pravce. Metode ne moraju biti iste. Niti moji zadaci moraju biti identični premijerovima. Kad moramo biti malo i lukavi? Jeste me to htjeli pitati? Imam drugo pitanje, s obzirom da vidim vi idete na svoju stranu. Ajde, vratite se na svoju stranu pa me pitate što sam mi htjeli pitati. Zbog čega niste ni jednu fotografiju, odnosno informaciju objavili na svojim web stranicama? Fotografiju nisam objavio. Šta, kako, dakle, kako sjedim ako u kratkim plaćama? Ako kažete da ste razgovarali, kakvi su razgovori bili, zbog čega, nijedan detalj nije objavljen službeno. A koji detalj je objavljen iz Beča, na primjer? Ok, imali smo tiskovnu konferenciju. Dakle, ovo je također oblik rada. Ovo je naprosto socijalni kontakt sa stranim državnicima. Nemojmo se vratiti na to. Dakle, vi pokušavate sad insinuirati da se mi imamo nekakve tajne razgovore, ili spomenuli ste fotografije. Kakve pobogu fotografije? Možda moje supruge u kupaćem kostimu? Pitanje predsjedniče bilo, ako je... Potpuno Pitanje predsjedniče bilo... Hrvatski mediji to nemaju zato što sam ja tako odlučio. Da tamo ne dolaze hrvatski mediji i da me ne dočekuje nepotrebno niti veleposlanik. On je bio tamo prisutan. Dakle, da to bude jedna niža razina, ali opet sadržana razina. Gdje je tu problem? Mislim, imate američkog predsjednika koji je privatizirao državu. Dakle, imate razne oblike druženja. Ovo smatram primjerenim. Meni će netko doći na Brijune ili neku drugu rezidenciju sljedeći tjedan ili za 2 tjedna. Razgovarat ćemo, a vaše pitanje je zašto mediji nisu obavješteni o sadržaju. Zato jer sam razgovarao, imam na to potpuno pravo i u buduće ću prema procjeni tako raditi, sa relevantnim ljudima o temama koje su bitne, tiču se regije, tiču se odnosa međudržavnih priznanja. Ima puno tema s kojima se s ljudima može razgovarati. Ali to mogu raditi sada kada odem odavde, iz ove sobe telefonske, a da nitko to ne zna. Zato ne vidim smisao tog pitanja. Naime, to pitanje nema smisla. Dobro, drugo pitanje. Predsjedniče, javnosti ovih dana doznala da je samo za put u Albaniju, što je potvrđeno Ministarstvo obrane, potrošeno za dizanje helikoptera i vojni brod, potrošeno više od 100.000 kuna. Isto tako javnost je doznala i za nepoznate izlete, kako da ih već nazovemo, odnosno vi ste odlazili na neke destinacije za koje javnost nije znala. Jeste li, dakle, vojne resurse koristili za neke vaše privatne potrebe? Ne, to nikad ne radim. Međutim, o tome ne odlučujem. To je stvar procjene osiguranja. 10 godina razgovaramo na istu temu i 10 godina postavljate ista pitanja. Dakle, moje kretanje je strogo nadzirano i ako ja negdje želim doći, o tome kako ću doći tamo u pravilu odlučuje moje osiguranje. Ono što je interesantno je da recimo od Ministarstva unutarnjih poslova, koje me štiti najveći dio vremena, kao i dakle, njegovi djelatnici, postoje zakonski razlozi za to, jesu li oni pravi ili nisu, takvi su, ali oni to rade i prema premijeru. Dakle, takve podatke, kad kažete da je javnost saznala o kretanju štićene osobe, interesantno, nisu nikad saznali iz MUP-a. Jer to su podaci koji se u principu ne bi smjeli davati. Oni su zaštićeni. Koje podatke je javnost saznala, ja to točno ne znam. Ne znam jesu li točni, ali ću vam reći jednu stvar. A to znate jako dobro, da se bavite sustavom obrane, i svaki dan postavljate neko pitanje kad se neko negdje napije ili prođe kroz žuto svjetlo. Dakle, a tiče se vojske, ovaj ured i ja o tome nećemo komunicirati. Dakle, vojsku ćemo štititi od takvog sitnog skandaliranja, sitnog. A ozbiljne stvari, o tome ću razgovarati sa ministrom ili sa premijerom ako za time bude potrebno, potrebe jer je vojska poseban sustav. Dakle, je li se neki helikopter pokvario? Je li nekom helikopteru se upalila jedna od 100 lampica koja signalizira da nešto nije u savršenom redu, pa onda helikopter ne prevozi predsjednika Republike,
zato što je takav protokol, ali helikopter svejedno odleti jer to nije neka velika ugroza, to se događa svaki dan. Meni se kao premijeru dogodilo nekoliko puta da vladin zrakoplov ne može poletjeti jer nije u protokolu, neka lampa se upali, ne putuješ. Dakle, ove priče, helikopter se pokvario, helikopter je krivo montiran u Rusiji. To je retorika koju sam ja slušao prethodnih godina od neke druge ekipe. Ja to neću koristiti za napade na bivšu i sadašnju vladu, jer to su vrlo složeni sustavi koje treba permanentno održavati i normalno uvijek je moguće da helikopter sleti i da mu jedan motor ne radi savršeno i da piloti kažu po protokolu ne preuzimamo odgovornost za prijevoz predsjednika. Sad dolazimo do helikoptera, što djeluje jako filmski, ne, James Bondovski. Dakle, to je sredstvo prijevoza za koje kad postoji potreba i mogućnosti, jer oni su samo ljeti, s obzirom na opremljenost tih helikoptera koja je rudimentarna, oni ljete nekoliko mjeseci u ljeti kada su ceste krcate i oni se koriste prema procjeni službi sigurnosti. Vojni helikopteri. Policijske helikoptere nisam koristio i nemam nikakvog uvida tko njima leti, mada sigurno njima lete i 100% se koriste. Možda vas to zanima ili vas dnevnice zanimaju. A vojni helikopteri, to jako dobro znate, imaju svoje resurse i imaju potreban i optimalan broj sati naleta. Svi ti helikopteri su ispod tih resursa, ispod tih sati naleta. Oni ne lete dovoljno i normalno da kao predsjednik Republike i vrhovni zapovjednik u svakoj situaciji koju osiguranje procjeni da se do neke točke najbolje dolazi helikopterom, ukoliko su uvjeti letanja takvi, da će se koristiti vojni helikopter kojim upravljaju hrvatski piloti koji ne lete dovoljno i helikopteri i kad lete, najčešće lete prazni. Dakle, jer piloti moraju letjeti. Prosječan broj sati naleta hrvatskog helikoptera je ispod skoro duplo ispod optimalnog. Tako je u mnogim državama. Možda nije u Americi. I šta bih još rekao na tu temu? Mogu se nadovezati na te helikoptere. Dakle, da nije problem. Kažete da nije problem. Da, uopće remont nije problem. Remont posljednjih helikoptera, dakle ruskih helikoptera Ajšica koji su se vratile sa remonta, da, nije prošlo niti godinu dana. Ako se na njima sustavno pojavljuju iste nepravilnosti, ako je svih 10 helikoptera u jednom periodu prizemljeno zbog iste nepravilnosti, vi mislite da to nije problem? Gledajte, vi mene sada prozivate da se iživljavam na vladi koja za to naprosto nije kriva, jer je vlada imala praktički samo jedan izbor kod remonta helikoptera, a to je Rusija. Dakle, samo jedan izbor. I to je rađeno sa onim koji je proizvodio helikoptere i sa ruskom vladom. I tu moraš preuzeti određene rizike. Još smo morali pitati braću Amerikanci, smijemo li remontirati 10 helikoptera, to je velika vrijednost, a koju smo dobili od Rusije kao klirinški dug, gdje bi ih remontirali nego u Rusiji. Ovo što govorite, ne samo da mi nije poznato, nego neću komentirati, dakle. Neću komentirati, ne znam ko vam je izvor za to. Ovaj ured neće biti izvor za svaki slučaj ili ne znam, kada vojna policija u Divuljama nađe 3 vatrogasca iz Slavonije koji su dežurni i imaju postotak alkohola 0,6%. Takve stvari se događaju. To je redovan dio posla i za to se snose sankcije u sustavu. Ali to ne znači da je to, u osnovnom vi ćete sami odlučiti šta je tema. Ja vam teme neću nametati, ali suradnja ovog ureda i pokušaja svađe između ovog ureda i mene i vlade s moje strane neće biti. Ja vam samo govorim po 10. puta. Mesić, Josipović, Kolinda Grabar-Kitarović, sad ja. Mi smo predsjednici i vrhovni zapovjednici. To su resursi koje nam konstantno stoje na raspolaganju, meni osobno kao predsjedniku Republike, i koristim ih onda kada osiguranje kaže da je to optimalan način. Helikopteri lete i vrlo je nepošteno, uopće nije fair play to tumačiti kao nekakav trošak na račun hrvatskih obveznika. Ko bi trebao letjeti tim helikopterima? Ja ću vam reći ko leti. Lete bolesni ljudi, jer je to humano, ali nije uređeno na pravi način. Zato bi trebala postojati civilna služba. To nije primarni posao vojnih letača, ali i to rade. Rade još nešto drugo što je nezamislivo, recimo u Austriji, o kojoj sam malo prije govorio, a to je kad se neko podnapije pa u Japankama ode na Biokovo, ili se naprosto hazardno ponaša, pa tamo zapne, digne se helikopter transportni, veliki, ogromni, to i spašava te ljude. Je li to humano? Je. Je li to odgovorno? Nije. Probajte to napraviti u Austriji. Ako nemate dobro osiguranje,
prodat ćete i kuću, i pašnjak, i stoku, da bi platili račune. Ja ne znam državu koju se to radi besplatno, osim Hrvatske. I to rade vojni helikopteri. I na kraju, tokom ljeta, nađu koji sat da prebace i predsjednika Republike. I naravno, pretpostavljam i ministre obrane i ko zna još koga. Helikopteri se dižu svaki dan. Oni moraju letjeti. 20 puta, nemam pojma. Dakle, to je pod pretpostavkom da... Ali u budući nećete imati tih problema. Te stvari, ja ne znam jesu li i sada točne, ali to će se malo drugčije regulirati. Dakle, 14 puta u dva dana, ukoliko to kaže osiguranje. Šta mislite, gdje bih išao 14 puta u dva dana? Ili recimo moram otići na Hvar i 5 puta se u međuvremenu sa otoka prebaciti na kopno. Jer ja sam kao na... Ja to moram napraviti. Kako da to napravim? Na luftmadracu. Dakle, to je odluka osiguranja. Razgovarajte sa osiguranjem. A osiguranje u MUP-u. Dakle, ja ću sustav vojske i glavnog stožera štititi maksimalno dok god budem uvjeren da rade po zakonu, da rade po procedurama i tu se uvijek mogu dogoditi greške, propusti, kvarovi, ali ne mogu pristati na tumačenje da je, ne znam, cijeli posao remonta helikoptera odrađen pogrešno, da su svi... To nije istina. Helikopteri, svaki dan se neki pokvari. Malo. Svaki dan. I vi to ne možete znati i nije normalno da znate. U svakoj vojsci se to događa. Hvala stvoritelju, što za sada nije bilo puno nesreća u Hrvatskoj i što su ti helikopteri, kojih ima dva, to nije čak mala flota za Hrvatsku. Mi imamo dosta helikoptera, ovih ruskih, koji više ne smijemo kupovati, što osim onog nesretnog incidenta u Vukovaru, kada se salonski helikopter digao i pao sa visine od 50 metara, mi nismo imali incidenata. Proračun vojske je veći nego što je bio, resursi su veći, imamo ipak apsolutno relativno nešto više novaca i jedino što nemamo dovoljno, nemamo dovoljno pilota. Jer kad ih se školuje, otmu ih komercijalni konkurenti. O tome možete pisati. Dobro, evo, s obzirom, evo, da. Dozvolite, znači 14 jel, preleta... Ma ne znam. Nebitno. Ne znam. Možda ih je bilo i 30, razumijete? Kada čitamo te cifre, čini se kao puno gorivo od 300.000 kuna. Nema. Hoćete li smanjiti svoje putovanje u narednom periodu s obzirom na stanje državnih financija i jesu li u službenom posjetu Albanije, osim vaše supruge, bili još neki članovi vaše obitelji? Dakle, uopće nisam adresa za postavljanje tog pitanja. Koliko to košta? To košta. Helikopter je, vrijednost helikoptera je nabavna skoro 15 milijuna dolara. On mora letjeti. Prema tome letio sa mnom ili bez mene, sve jedno je. Dakle, pitanje, nažalost, nema nikakvog smisla. A helikopteri lete. Posade moraju biti utrenirane. Da su utreniranije, letjeli bi i noću, što ne rade. Jer nemaju za to dovoljno treninga. Dakle, imate skupi resurs koji ne koristite. On mora se održavati. Helikopter nije dalmatinski pršut koji prvo sušite godinu dana, a onda ga smažete u dva dana. On se konstantno, dakle, zanavlja, kontrolira ga se, rade se provjere svakih 50 do 100 sati. Dakle, neću nasjest na ovu priču. Pitajte osiguranje. Bude li potrebno 5 puta dnevno, ali neće biti potrebno. Neki dan nisam mogao otići helikopterom u Grubore. Zašto ne bih otišao, kaže osiguranje, helikopterom u Grubore? Tamo je veliko polje, zato što su u Zagrebu bili oblaci na 200 metara. I helikopter se u tom slučaju ne diže. Diže se za druge potrebe, s predsjednikom ne. I to je odluka osiguranja. Inače bi išao 100% helikopterom, znam ih. Je li to opravdano? Pitajte osiguranje. Ali taj helikopter bi i onako letio. Prazan, negdje. Da li to razumijete? Prazan bi letio. I to košta. Nema transparentnosti, dakle, naprosto... Dobro. Javnost ne plaća... Zaboravite da postojim kao predsjednik Republike. Dakle, ti helikopteri bi letjeli isto ili više. Zaboravite da postojim... I neće ni... Ne. Čekajte. Što se ne spominje? Primjerice, put na mjesec se ne spominje.
Samo malo. Put i masa stvari se neće spominjati na stranicama nikada. Nemojte tamo tražiti odgovore. Ali put u Albaniju je najavljen. Put nigdje. Dakle, to je kretanje, naprosto to je kretanje osobe koja je u određenom režimu zaštite. Kada sam gdje letio, kako sam gdje došao, još najbolje da najavljujemo letove. Koji je onda smisao uopće štićene osobe? Koji je smisao toga? Ukinite to, ja ću se prilagoditi tome. Iću autom, stajaću u gužvi 3 sata, neću doći na mjesta, iću tramvajem. Govorimo baš o tome. Da se vratimo na Albaniju. Ponovno, dakle, inzistirate na nečemu što je naprosto netočno. Dakle, ja sam najavio put. Ja sam taj put podcijenio. Dakle, ja nisam pokušao nešto što je privatno, naglašavam, nešto što je čisti privatluk, odlazak u shopping, prikazati kao službenu potrebu. Ovo je bio za mene potpuno služben sastanak i dosta sadržajniji od mnogih koji su obilježeni protokolom, dočekom. Dakle, naprosto razgovaraš sa relevantnim ljudima o relevantnim stvarima. To je moj posao kao predsjednika Republike. Za to postoji proračun koji bi se trebao trošiti i mi ćemo se tako ponašati. I to je sve. I neće se ništa promijeniti. Već 20 godina stvari funkcioniraju na isti način. I onda ja slušam razno razne mudrijaše, stručnjake za svakovrsne sukobe interesa, koji kažu da je to šta varanje, da je to skrivanje podataka, da sam ja privatno išao tamo. Pa mi znamo ko ide privatno i ko koristi resurse za stranačke potrebe. To nisam radio kao premijer, ali ponavljam vam, kada su u pitanju helikopteri, od čega se voli raditi Hollywood, adresa za pitanje je MUP, dakle i moje osiguranje. Oni tokom godine donose, ja moram doći na neko mjesto. Je li to mjesto? Posebno kad se radi o teritoriju Hrvatske. Izvan Hrvatske je drugi režim, ali helikopterom izvan Hrvatske ne idemo. Dakle, oni kažu, predsjedniče, tada i tada, najbolje tako i tako. Dakle, kriva adresa. A odakle ti podaci o kojima govorite? Ja ne znam za te podatke, ne znam tko ih sumira, gdje ih drži i da li ih je uopće zakonito podijeliti sa medijima. Jesu li to zaštićeni? Ja sam mislio da su to zaštićeni podaci, na primjer. Da to nije dostupno, osim u sudskom postupku. Jer to je smisao štićene osobe. U protivnom, kažem, uzmite status štićene osobe. Uzmite status štićene osobe. Pitate me ko je išao sa mnom, moja žena. Pitali su nas jesu išli moji prijatelji. Šta je sljedeće? Dakle, pazim na takve stvari. Bio sam premijer 4 godine i jako sam pazio na to. Znali su jednom su išli moji sinovi sa mnom na put u Finsku. Isto na privatno druženje sa finskim premijerom i još nekoliko premijera gdje smo razgovarali o stvarima o kojima nisam govorio novinarima. Provjerite to 2013. godine. Bilo je više takvih slučajeva i bit će ih i u buduće. Naravno, ograničeni su, jer na ovu vrstu putovanja mogu ići samo po Jadranu. I više ga neću ni ponavljati, jer je to putovanje brodom iscrpljujuće. Ono je naporno. Mislio sam svoju majku povesti sa sobom, koja je stara i nije dobrog zdravlja, da mi bude blizu, ali ne znam bi li izdržala putovanje, s obzirom na razinu komfora koju brod pruža. To je to. Bi li to bilo protuzakonito? Ne bi. Bi li bilo nemoralno? Ne bi. To je nešto što nikad neću nazvati svojim pravom, ali to je normalan način života. Ili da imam malu djecu da sam ih poveo sa sobom. Tamo me je dočekala obitelj premijera s kojom sam proveo 2 dana. To je posao. Relativno ozbiljan. Evo ga, pričali smo pola sata, opet ću ponoviti. Dakle, helikopteri će letiti sa mnom ili bez mene. Oni će trošiti gorivo. Oni će, da ja nemam helikopter koji meni stalno stoji na raspolaganju. Skoro svaki puta mi se čini da je neki drugi, sigurno nije jedan model. Onaj koji je slobodan, prema planu leta, koji može biti poznat dan unaprijed, a može biti u 2 sata, ako je vrijeme odgovarajuće, taj helikopter dolazi. Dakle, razgovaramo o tome, imamo i policijske helikoptere, ne jedan, malo se interesirate i za to. Ali vjerujem da to isto sve opravdano. Da se radi o osiguranim osobama, osobama koje su u posebnom režimu i ako premijer želi negdje doći u neko vrijeme, on ne polaže račun nikome zašto tamo želi doći. Dakle, zadatak osiguranja je da ga tamo prebaci. Šta sad nije jasno? Koje je dokumente? Dakle, ja sam to saznao iz medija, a ne od povjerenstva. To je isto ovako jedna interesantna stvar, ali neka bude. Koje dokumente? Da.
Gledajte, kad vas sud ili odvjetništvo nešto traži, dakle, uđu vam ono u genom. Šta hoće? Recite, daćemo. Šta hoće? Ali vojska ima dokumentaciju. Razumijete, dakle, Ministarstvo obrane ima dokumentaciju, vojna izaslanica je došla iz Makedonije u Albaniju. Pa ona mora imati putni nalog. Ja ne moram. Dakle, to su sve, to su ogromni indiciji, ako ne vjerujete fotografijama, albanskim medijima, da sam bio tamo. Kako sam došao tamo? Rekao mi je čovjek osobno da dođem. To tako funkcionira. Nema diplomatske note. Pozovete nekoliko puta i nije jedini, ti odeš tamo. Gospođo Pezo, šta da vam ja kažem nakon pola sata? Koja je razlika putovanja koje je bilo javno i putovanja koje vi tvrdite da ono putovanje nije bilo javno, da je bilo privatno? Dakle, ja sam nešto što je evidentno javno, gdje sam se evidentno sastao sa domaćinom, je li to sporno? Da sam se sastao i da sam proveo jedan dan u toj vili. Dakle, ja sam to omaškom prikazao kao privatno. Čista omaška. Vi mi recite koja je razlika između toga i putovanja koje netko pokušava ex post facto prikazati kao službeno, a vi tvrdite da je to bilo privatno putovanje. Jer sada i meni insinuirate da je to bilo privatno putovanje. Evo, razlika je ogromna. Ne može biti veća razlika. Dakle, razlika je veća od zemlje. Ja sam putovao službeno, to sam najavio sa jednom pogrešnom formulacijom i neću reći da ne mogu vjerovati, ili mogu vjerovati u sve, predugo sam u ovom poslu i živim ovaj život ovako, da se netko u stanju uhvatiti i za to. Tu su naprosto činjenice koje su neoborive. Ne, što se tiče dokumenata, neka kažu koje dokumente i neka manje komuniciraju preko medija. Jer to je najbliže rečeno, unosi zbrku. Koje dokumente? Nema putnog naloga za predsjednika Republike jer ja ne uzimam dnevnice, ne postoji. Ali uzmite, neka pozovu svjedoke, ima 10 mornara i zamjenik zapovjednika Hrvatske ratne mornarice, komodor. Dakle, to su ljudi koji su bili sa mnom. To je osiguranje koje je bilo sa mnom. Razumijete? Dakle, to su činjenice. To što niste dobili fotografije, nećete ih ni u buduće dobijati. Ako ja ne odlučim drugčije. Jer štitim elementarnu privatnost sebe i svoje obitelji. A pres konferenciju nisam držao, jer sam ocijenio da nije potrebna. I to je naprosto jedan od načina rada. Za 2 tjedna ću ići u, ne znam, negdje drugdje, da će biti sve jako formalno. Elementarno povjerenje mora postojati, ali mora postojati i elementaran respekt prema zdravom razumu i logici. Što se tiče letenja, što se tiče modusa letenja, odnosno kretanja, sve to znate i prolazimo kroz sve to isto ponovno, valjda zadnjih 20 godina. Ali još jednom odgovor gospođi Pezo, koja to, pretpostavljam, jako dobro razumije, razlika je enormna. Za 180 stupnjeva je razlika. Naravno, time ne kažem i uopće ne pretendiram da podvučem crtu između tog slučaja bivše predsjednice. Šta znam šta je bilo? Ono što je sigurno bilo je da je bio napad medija da se radi o privatnom putu, da se nije sastala ni s kim, da je to naknadno ispričano, da je naknadno izdan putni nalog. Ovdje je sve obrnuto. Nema putnog naloga jer se ne isplaćuju dnevnice i ja ne moram dokazivati da sam se našao sa Markom Rubijom, ja sam se našao sa Edijem Ramom, albanskim premijerom, za kojeg nisam nikad radio, ali šta da jesam? Šta biste vi rekli, recimo, da sam ja bio konzultant albanske vlade prije 2 godine, da su me plaćali za nekakve intelektualne usluge i da sam u međuvremenu izabran za predsjednika Hrvatske Republike i da sam otišao u ovu vrstu posjeta u Albaniju? Tražim pomoć. Koja je to vrsta sukoba interesa? Po toj logici svi su osumnjičeni. A ja vam govorim, pazite na ono ozbiljnije stvari, a to su nabavke. To je agitiranje i lobiranje za proizvode određenih proizvođača koji su naši, ali koji će na tim poslovima, ako se sklope, zaraditi veliki novac. A ja to radim, ja se osjećam da sam u potpuno netransparentnom prostoru. To je tema. A ne ko se gdje kupao i ko se gdje fotografirao. To je tema gdje se vrti novac i gdje uloga predsjednika i premijera mora biti jasnije definirana. Samo to ne čujemo od stručnjaka za sukob interesa.
primjerice uredništvo je svakako... Ma naravno, naravno. Ali kad vi već pozivate se na tu, na red, da govorim, to je svojno gospodarstvo i diplomacija, pa možemo tako nazvati. Gospođo Gregorac, to je lobiranje i zagovaranje interesa hrvatskih proizvođača i to na najdirektniji način, nikakva to gospodarska diplomacija nije. Kad neki ataše nešto priča je jedno, kad predsjednik Republike negdje dođe ili predsjednik Vlade, onda je to direktna prodaja. I to treba regulirati. U protivnom ja to neću raditi. Vi pozivate istovremeno i na povjerenje, pa kažete malo prije neću objavljivati slike u nekim situacijama kad neke idem. Da, da. Slike, govorimo o slikama. Fotografiju i informaciju, mi kažem vam ponovno, vi nemate na vašoj stranici informaciju o tom putu, nikakvu... Imam najavu puta. Da idem u posjet predsjedniku albanske vlade. Dakle, ta osoba je biološka činjenica i politička i socijalna. I s njim sam se stvarno našao. Postoje fotografije u albanskim medijima. Danas je dostupno sve u sekundi. Dakle, ništa se ne skriva. Jedino što se ne radi, pompa. Ne radi se pompa. Dakle, sve je dostupno. Imate fotografiju broda, imate svjedoke, 20 njih. Mornare, kapetane, vojnu izaslanicu Hrvatske koja je iz Skoplja potegnula u Himaru. Iskreno govoreći, iznenadila me, smo molili da se ne radi ta formalnost, ali došla je, rukovali smo se, došla je na odlasku, dakle, masa toga. Šta nije jasno? Nije jasan možda način. Ja ću to prakticirati prema mogućnostima i u buduće. Možda već za tjedan dana, ali u Hrvatskoj. Možda netko iz susjedstva dođe ovdje, pa provede jedan dan u nekoj hrvatskoj rezidenciji zajedno sa mnom, pa zajedno odemo na nekakav događaj koji je dostojan obilježavanja. Dakle, isti model, samo inverzno. Isto. Ne da ne vidim nikakav problem u tome, nego smatram da je to super. To je odlično. Okay. Minimum povjerenja. Mislim, savjetovali smo da vam odgovorim u tri ovoga rečenice, ali to ne ide tako. Naprosto moramo se, dakle, ono, moramo porazgovarati o ovome. Da ne bismo razgovarali opet. Da me ne biste opet pitali koliko košta let helikoptera. Sa stajališta prosječne plaće prosječnog Amerikanca, ne Hrvata, nezamislivo velik novac. Sa stajališta potrebe vojske, dnevna rutina. Pad BDP-a. Očekivano. Koliko je? 15%? Pa to je malo više od nekakvog prosjeka u EU, ali s obzirom da je i na to vlada nije imala nikakvog utjecaja, ne možete nikoga niti trebate kriviti ili optuživati za takav skor. Međutim, s obzirom da je to drugi kvartal, treći. To je treći kvartal. Drugi, ne može biti treći. Treći još traje. Dakle, drugi kvartal koji je završio 30. lipnja i da je nakon toga Hrvatska imala prihode veće od očekivanja od turizma, koji su, nažalost, dominantni, odnosno prezastupljeni u Hrvatskoj i bilanci i BDP-u, mislim da će treći kvartal biti nešto manje loš. I sad samo treba glave skupe i vidjeti šta nam je raditi. Dakle, 15% ima država koje su tu i u težoj situaciji od nas, a ima i onih koje su prošle bolje. Vidio sam, to sam vidio jučer preliminarno, da u nekim državama gore na Baltiku pad bio samo 5%. Sretni su. Kod nas je, nažalost, previše monokulture, previše ovisnosti o nekim djelatnostima, ali bi se moglo pokazati da je treći semestar bio povoljniji. Međutim, sve ovisi o tome koliko će ova pošast trajati, koliko ćemo mi shvatiti da se moramo početi vraćati normalnom životu i, kao što sam govorio od prvog dana, štititi one kojima je zaštita potrebna, ponašati se malo obzirnije, jer stanje nije redovno, ali stanje je izvanredno. Dakle, po svemu, socijalno, ekonomski, ovo je izvanredno stanje. Nije ratno stanje, ali je stanje izvan reda. I pokazati jednu mrvicu višu razinu samokontrole nego inače i nastaviti živjeti normalno, inače ne bude dobro. Ako podlegnemo panici, strahu, ja gledam nekakve svjetske kanale svaki dan upaljeno, dakle, oni pričaju isključivo o koronavirusu. Ne možete očekivati da ljudi ostanu normalni pored toga. To ja smatram neodgovornim. To je, kao što kažete, svaki medij i svaki urednik će odlučiti o čemu će pisati. Da. A imam pravo reći da rade štetu. I preuzeti odgovornost za to. Ne, nikako. Ja sam se odrekao jedne plaće za
mislim obnovu Zagreba, jel? Dakle, u trećem mjesecu, ali ne, to će samo biti dodatni, to smrtni udarac na potrošnju. Za sada ne. Dakle, ono što je očekivanje je da drugi, treći i kasniji semestri budu bolji. Mi ćemo imati ogromnu rupu u proračunu, to smo govorili od prvog početka, dakle ona je naprosto veća nego što je bila. I kad sam ja preuzeo, a nije bilo korone, kad sam preuzeo vladu, bila je stravična rupa u proračunu i deficit od skoro 8%. Nije bilo korone, dakle, bilo je nepodnošljivo puno, ali sada je situacija drugačija, imamo više novaca na raspolaganju, to su europski fondovi, ali opet to nisu europski fondovi za krpanje troškova transfera u proračunu. To je ono što će nedostajati. Te stavke. Vojni proračun je smanjen, to je u redu. I treba biti smanjen na razini, čini mi se, realizacije iz 2018. godine. Proračun ministarstva obrane. Na razini realizacije 2018. godine, ne plana. Jer je realizacija bila manja od plana. Ali s time vojska može funkcionirati ove godine. Međutim, novaca će nedostajati za socijalu i vidjet ćemo hoće li nedostajati za plaće. U ovom trenutku plaće ne dirati. U ovom trenutku. Za 3 mjeseca možemo vidjeti što dalje. Kao što vidite, pokušavam biti konstruktivan i mislim da stalno ponavljam iste stvari. Gledajte, dakle, nitko od mojih suradnika iz ureda nije išao, inače bi bio putni nalog. Ali tamo je bilo puno ljudi koji rade za Hrvatsku državu, koji su na plaći iz proračuna. Dakle, ako vas to baš zanima, ako ne vjerujete očitim stvarima, onda neka povjerenstvo traži, recimo, putni nalog vojne izaslanice iz Makedonije koja je došla u Himaru. Došla je tamo sigurno sa putnim nalogom. Putni nalog zamjenika zapovjednika mornarice, mornara, ljudi koji su bili u pratnji. Da vam sad ne kažem ko je još sve morao biti u pratnji iz tehničkih razloga, pa ćete reći da to košta. Košta, žao mi. Košta, mislim, ukinite funkciju vrhovnog zapovjednika predsjedniku Republike, pojednostavite stvari, maknite zaštitu, razgovarat ćemo u potpuno drugim dimenzijama. Hoće li to biti ozbiljna država? Nije da meni da sudim. Ja sam govorio i ranije u prilog pojednostavljenja stvari, ali dok sam vrhovni zapovjednik Hrvatske vojske, tu nema kompromisa. Vojska ne može imati vrhovnog zapovjednika. Imam odgovornost i da, povremeno se moram služiti tim resursima. To je 2 mjeseca u godini. Nažalost, bilo bi dobro da smo napredniji, da možemo letiti cijele godine. A ako ste letili u helikopteru, znate da je to neugodno. Posebno ruski vojni helikopter. Siguran, ali jako neugodan.